sabornici zbog gledanja, ali hoće li biti žurba da se što prije stigne doma ili nikad uopće gledamo? Pa dakle, ono što je evidentno u posljednje tri tjedna jest da se saborski raspored natrpava, dakle, i to propisima koji su izuzetno bitni, na način da oni u zadnji čas dolaze na dnevni red, tako primjerice, evo danas smo dobili tri nova propisa o kojima ćemo raspravljati ovaj tjedan i ne ostavlja se uopće mogućnost onim saborskim zastupnicima koji primjerice vole pročitati zakon prije nego o njemu raspravljaju, da to normalno i naprave. Time se zapravo radi na tome da se saborske rasprave obesmisle do kraja, da se Sabor pretvori samo u mašinu za izglasavanje propisa koje vlada šalje, a vlada ih ne šalje na vrijeme, a posebno one propise koje su trebali donijeti do 31.12. zbog MPO-a da bi dobili sljedeću tranšu novaca iz Europske unije, nisu ih pripremili na vrijeme i sada sve trpaju u zadnji čas. Tako ćemo primjerice imati i izvanrednu sjednicu, što samo po sebi ne bi bilo problem, da i tu izvanrednu sjednicu predsjednik Sabora Jandroković nije obesmislio, jer je propise koji su trebali ići u izvanrednu sjednicu stavio zapravo u redovnu, a glasanje koje je o zakonima iz redovne sjednice je stavio u petak u izvanrednu sjednicu. Dakle, mislim, čitav način rada parlamenta postaje, mislim, alanfordovski pod vodstvom i predsjedanjem gospodina Jandrokovića, a saborske zastupnike se zapravo svodi na mašineriju, naravno, vladajuće većine koja tu samo dođe, odsluša svoje, digne ruke i zapravo se niti ne očekuje evidentno od njih da to o čemu raspravljaju pročitaju. E sad onda sve nekako sinkronizira sa mogućim utakmicama koje će igrati? Pa gledajte ovako, svi su znali da će biti svjetsko prvenstvo, jel? Dosta dugo to znamo. Ja, moglo se planirati. Pa primjerice, možda nismo trebali imati stanku u 11. mjesecu od tjedan dana, nego smo mogli normalnim tempom raditi i sve dovršiti na vrijeme i ako imate normalan raspored i imate utakmicu 8 na večer, normalno se stigne jer se taj dan rasprave završe do tada. Ne, oni su stavljali stanke koje su bile potpuno bespotrebne, a sada zapravo natrpavaju saborski raspored upravo zato da se ne bi vidjelo i da niti mediji i javnost ne bi mogli pratiti koje sve izmjene propisa se rade. Pazite, sutra imate izuzetno važne porezne propise na dnevnom redu, između ostalog Zakon o ekstra profitu, ali između ostalog, evo danas su još dodali i Zakon o kreditnim institucijama, koji je recimo našem klubu jako bitan jer regulira pitanje prodaje nenaplaćenih potraživanja banaka, što znači primjerice dugova građana agencijama za naplatu potraživanja. Nama je on uvijek bitan zbog toga. Koliko vremena zapravo imamo da se on pripremi do sutra? Gotovo ništa. Postoji mogućnost možda da se stvara prostor da se glasanje o EOLAM-u također dogodi nakon 15. Pa bit će 15. Pa mislim, postoji mogućnost... Na 15. 16. na izvanrednu. Da se to ostavi za kasnije. Pa gledajte, to nije bilo rečeno, zato što izvanredna sjednica će zapravo samo biti u petak. I u petak je stavljeno glasanje. Nije, izvanredna sjednica nije produžena na druge dane. Dakle, radi se zapravo u jednom danu. I tu je Jandroković izveo manevar koji on opravdava takozvanim praktičnim razlozima, a to je da je glasanje stavljeno u izvanrednu sjednicu, a propisi koji su trebali ići u izvanrednu su stavljeni u redu. Znači, jedna vrlo, kako da kažem, neobična situacija i po meni ne baš poslovnički najčišća, ali naravno odgovara HDZ. Ima li vremena za neki novi krug konzultacija prije toga? Pa vremena za konzultacije ima, međutim, ja mislim da su one završile u trenutku kada je HDZ jasno rekao da se nije spreman nimalo pomaknuti sa pozicija na kojima su stali. Vi znate da smo mi dali prijedlog zaključka da Hrvatska sudjeluje u vojnoj misiji i u vojnoj obuci, ali u obuci u onom dijelu u kojem su predviđene takozvane neborbene aktivnosti, to je sama odluka Europskog vijeća predviđa i takve aktivnosti. Mi smatramo da za Hrvatsku, zbog njene ekonomske vojne snage, ali i iskustva koje imamo iz prošlosti upravo u tim poljima, zapravo najprimjerenije da i u tome sudjeluje. Dobro, o tome se može raspravljati, ali hoćete li onda glasati protiv? Ne, mi ćemo glasati za naš zaključak koji predviđa neborbene aktivnosti, ali svakako nećemo glasati za zaključak i proceduru koja je isforsirana od strane premijera i koja predviđa isključivo, dakle, borbene aktivnosti. Dobro, pitanje, hoćete li uopće glasati, hoćete li sutra
To je nešto što ćemo odlučiti na stranci, da li ćemo se uopće uključiti zbog pitanja procedure ili ćemo glasati protiv odluke zbog njenog sadržaja. U svakom slučaju, ono što ćemo mi napraviti je da ćemo glasati za zaključak koji smo predali mi i SDP, a tiče se zapravo promjene sadržaja same odluke, ali isto tako mi smo tražili da premijer i predsjednik sazovu sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, da se dogovore zapravo i o sadržaju i o modalitetu usvajanja te odluke, pa čak i o pitanju jesu li potrebne možda dvije odluke, jer se radi o različitim vrstama aktivnosti reguliranim različitim člancima Ustava, ili će biti i dalje jedna odluka. Međutim, to zaista moraju oni odlučiti. Jeste li zamijetili izjavu glavne državne odvjetnice koja je poprilično frustrirano govorila o tome kako je DORH postao servis Europskog ureda? Gledajte, ja znam da je možda DORH, odnosno njegovo rukovodstvo, začuđeno djelovanjem Europskog tužitelja. Ja ne bih rekla da su se oni pretvorili u servis Europskog tužitelja, nego možda su napokon došli u poziciju da su primorani efikasno rješavati pitanja korupcije i nezakonitog načina trošenja novca iz europskih fondova. Ako to znači biti servis EPO-u, onda to nije problem EPO-a, to je onda problem DORH-a koji to sam nije radio bez ureda Europskog tužitelja. Zapravo i žale se da Europski ured koristi resurse koji su ograničeni i zapravo zbog toga da DORH ima manje mogućnosti efikasno djelovati. Ok, tu moramo malo razložiti problem. Prva stvar je da DORH zaista ima problem sa kapacitetima i da je podfinanciran. Mi smo govorili o tome nedavno kad smo rekli da više od polovice novaca za rad DORH-a vam odlazi samo na troškove međunarodnih arbitraža. I zaista ljudi koji rade u DORH-u nemaju primjerene uvjete za rad, imaju i fluktuaciju ljudi zato što je jako teško zapravo tim tempom za te novce za koje rade ostati raditi tamo. To jest dio problema. Međutim, ja vas pitam, kad se glavna državna odvjetnica javno požalila na to da joj vlada ne daje dovoljno sredstava za rad? Mi svaki puta tražimo da se poveća iznos za DORH. Kad je ona jasno rekla mi ovako ne možemo raditi? I ovo način na koji se budžetira DORH predstavlja opstrukciju rada DORH-a. Nikada. A žali se na EPO koji naravno da koristi resurse DORH, na kraju kraja pa i po zakonu je tako da moraju surađivati u predmetima koji se tiču korupcije i nezakonitog trošenja EU sredstava. Hvala. Evo je sve muzeka, samo da se vratim na temu. Prognoza za sutra. Joj, ne želim prognozirati jer sam prvu prognozirala i tu smo remizirali i neću više prognozirati. Od sad prognoziram i te mi prognoze dobro prolaze, da će nam sutra biti još jedna vesela večer. Još sam jedno pitanje, izbornik Dalić često nakon tih pobjeda spominje taj neki moto koji se drži, to je vjera obitelj domovina, kako vi gledate na to? Pa gledajte, ja mislim da zbilja moramo početi ne baviti se tim pitanjima unutar nogometa. Ja osobno barem to ne radim, gledam nogomet zbog nogometa, volim nogomet, volim ga kao igru. Sve neke druge političke stvari koje dolaze uz to su druga pitanja. Mi smo tako i problematizirali samo svjetsko prvenstvo u Katru zbog uvjeta u kojima su radnici radili, zbog velikog broja ljudi koji su izgubili život zapravo tamo i da ne govorimo o besprizorno niskim plaćama koje su imali, ali naravno i zbog mita korupcije i načina do kojeg je do tog svjetskog prvenstva došlo. To je jedan dio. To zaista ne treba prebacivati na ljude koji igraju taj nogomet i koji tamo daju sve od sebe da bi odigrali dobru utakmicu, kao niti na građane koji žele samo uživati u nogometu bez nekakvih posebnih političkih poruka oko toga. Ja ajmo malo tu politiku maknuti od sporta, mislim da bi to za sve nas bilo dobro i za nas koji smo političari, ali i za nas kad smo ulozi građana i samo gledamo sport i želimo uživati u njemu. Imam još jedno pitanje, možda je za vas, ali više puta smo naglašavali taj problem monitoringa tržišta, crnog tržišta nelegalnim oružjem u Hrvatskoj. Vi znate i sami da je jedan vaš kolega novinar pokušao nabaviti
nezakonito oružje, to teško oružje, i da je to uspio tipa u roku od 24 sata, dakle napravio to kao test da li to zaista se na taj način u Hrvatskoj može, i evidentno je da se može. Evidentno je da akcija policije o vraćanju oružja nakon rata nije u potpunosti uspjela i da još uvijek postoji značajno crno tržište oružjem u Hrvatskoj. Međutim, nažalost, mi nismo puno toga čuli niti od Ministarstva unutarnjih poslova, niti od vlade općenito, na koji način se to tržište suzbija i monitorira. Pa tako, ovo nije prvi puta da je hrvatsko oružje nađeno u nekoj drugoj zemlji. Imali smo i izvješće iz drugih, i to ratom zahvaćenih, ali i ratom zahvaćenih zemalja, gdje smo vidjeli da je završavalo oružje koje se moglo povezati sa Hrvatskom. To je svakako nešto što smatram da bi se vlada oko toga trebala očitovati i reći šta konkretno radi po tom pitanju suzbijanja crnog tržišta oružja, ali isto tako da li je vlada poduzela sve mjere da oružje iz Hrvatske generalno, pa čak i ono legalno, ne završava u rukama onih koji zapravo, koje smatramo bilo neprijateljima mira ili onima koji nisu na strani nas i naših saveznika.